Predstavnici Fonda nuklearne elektrane Krško došli su ovdje u Dvor danas s namjerom da održe prezentaciju i da zapravo lokalnom stanovništvu, ali i gradskim vijećnicima prezentiraju projekt izgradnje odlagališta za nuklearni, odnosno radioaktivni otpad nuklearne elektrane Krško ovdje na Trgojskoj dvori u bivšoj vojarni Čerkezovac. Međutim, nisu imali priliku to učiniti. Naime, vijećnici gradskog vijeća jasno su im dali do znanja kako zapravo nam žele pogledati ni poslušati tu njihovu prezentaciju, jer kako oni tvrde i dalje ostaju pri svome, odnosno i dalje ostaju pri odluci da se oni protive toj odluci o izgradnji odlagališta radioaktivnog otpada na njihovom području. Na to upozoravaju već mjesecima i na to ne upozorava samo lokalno stanovništvo ovdje sa hrvatske strane granice, već i stanovnici sa druge strane granice, odnosno lokalno stanovništvo Bosne i Hercegovine koji živi na ovom području uz rijeku Unu. Samim time tvrde kako bi izgradnjom tog odlagališta otpada bilo ugroženo oko 200.000 ljudi, što s ove, što s one strane granice koji žive na ovom području. Oni zapravo to odlagalište otpada smatraju jednom prvenstveno ekološkom, ali i gospodarskom ugrozom. Međutim, kažu kako oni zapravo mogu prosvjednici dići svoj glas, da se odluke donose negdje drugdje, a čini se da je zapravo hrvatska vlada donijela svoju odluku. Ona i dalje ustraje u namjeri da odlagalište otpada izgradi na ovom ovdje području. Podsjetimo, sastanak između slovenskog ministarstva i hrvatskog ministarstva koji se nedavno održao na Bledu nije polučio rezultate, nije uspjelo doći do nekakvog zajedničkog konsenzusa, tako da slovenska strana će svoj dio otpada zbrinjavati u blizini nuklearne elektrane Krško, a Hrvatska čini se svoj dio otpada planira u roku nekoliko godina izgraditi i zbrinjavati upravo ovdje na području Trgovske gore u općini Dvor.